Koncept razvoja autocesta kroz Hrvatsku je definiran tijekom 60. godina prošlog stoljeća. Gradnja autocesta je započela početkom 70. godina. Prednost u gradnji je dobio pravac Zagreb-Rijeka na kojem je izgrađena i puštena u promet prva dionica autoceste u Hrvatskoj i to od Kikovice do Orehovice 1971. godine. Godinu dana kasnije u promet je puštena dionica autoceste Zagreb-Karlovac. Nalazimo se na 8. kilometru trase budućeg autoputa Zagreb-Karlovac. Radovi su u tom periodu započeli na pravcu Zagreb-Split, na dionici Strmica-Kaldrma. Tada je još bilo u planu povezati Zagreb sa Splitom preko Bihaća i Knina kroz dolinu Une. Radovi na tom pravcu su ubrzo prestali. Politika se promijenila i prednost u izgradnji je dobio posavski pravac, povezivanje Zagreba i Beograda te izgradnja zagrebačkog prstena, odnosno obilaznice. U periodu od 1973. do 1979. nije bilo puštanja u promet novih kilometara autocesta, a mreža autocesta je početkom 1980. u Jugoslaviji izgledala ovako. U idućih 10 godina tijekom 80. je najviše autocesta u Jugoslaviji izgrađeno upravo u Hrvatskoj. Već tijekom 1980. godine su u promet puštene sljedeće dionice. Na A2 dionica Zaprešić-Jankomir, na A3 dionica Ivanja Reka-Lipovljani. 1981. godine je dovršena zagrebačka obilaznica, dionica od Jankomira do Ivanje Reke. Spomenimo da je 1981. godine u promet puštena je dionica Lupoglav-Matulji zajedno s tunelom Učka, no današnje autoceste A8 i A9 od početka nisu građene u punom profilu dok se nije postigao dovoljno gust promet. 1982. godine je u profilu polu autoceste dovršena dionica Kikovica-Oštrovica na današnjoj A6. Radovi su se u ovo vrijeme većinom odvijali na izgradnji posavskog pravca prema Slavonskom Brodu i na Riječkoj obilaznici. 85. je u promet puštena dionica Lipovljani-Okučani, a godinu kasnije dionica Okučani-Prvča, odnosno Nova Gradiška. 1988. godine su u promet puštene sljedeće dionice. Nova Gradiška, Brodski stupnik, Riječka obilaznica Orehovica-Diračje u profilu polu autoceste, Cerovlje i Lupoglav na Istarskom Ipsilonu također u profilu polu autoceste. 1989. autocesta dolazi do Slavonskog Broda izgradnjom dionice Brodski stupnik Slavonski Brod Zapad. 1990. u promet je puštena dionica Riječke obilaznice Diračje-Matulji. Mreža autocesta je tada u Jugoslaviji izgledala kao na ovoj slici s tim da nije ucrtan začetak Istarskog Ipsilona. 1991. je otvoreno nekoliko novih dionica. A2 Zaprešić-Gubaševo, odnosno Zabok kao polu autocesta, A3 Slavonski Brod Zapad, Slavonski Brod Istok, A7 Jušić i Matulji, A9 Kanfanar, Medaki, polu autocesta. Ovako je u to vrijeme izgledalo šire zagrebačko područje. U razdoblju od 1991. do 1995. se naravno nije mnogo gradilo. Autocestovna mreža u Republici Hrvatskoj određena je strategijom prostornog uređenja Republike Hrvatske iz 1997. godine i strategijom prometnog razvitka Republike Hrvatske iz 1999. godine. U poslijeratnom razdoblju su u promet puštene sljedeće dionice. 1996. Slavonski Brod Istok, Oprisavci na A3, Krapina Gubaševo na A2, Delnice Oštrovice na A6 kao poluautocesta. 1997. Goričan Čakovec na A4, Delnice Kupjak na A6 kao poluautocesta. 1998. Čakovec Varaždin na A4 i Popovec Sveta Helena Komin na A4, Rogović i Cerovlje na A8 kao poluautocesta. 1990. Oprisavci Velika Kopanica na A3, Kanfanar Rogovići na A8 i Kanfanar Vodnjan na A9 kao poluautocesta. U idućih 10 godina od 2000. do 2009. Hrvatska je doživjela najveću izgradnju autocesta u svojoj povijesti. U tom razdoblju je promet pušteno više od 700 km novih dionica autocesta. Pa krenimo redom. 2000. u promet su puštene dionice Komin, Breznički Hum i Popovec Ivanja Reka na A4. 2001. je A1 dovršena od Karlovca do Vukove Gorice. 2002. godine je A3 dobila nove kilometre na dionicama Brigana Jankomir te Velika Kopanica Županja. 2003. su puštene u promet sljedeće dionice. A1 Vukova Gorica Bosiljevo 2, A1 Bosiljevo 2 tunel Mala Kapela, A1 Gornja Ploča Zadar 2 zajedno s jednom cijevi tunela Sveti Rok, A4 Breznički Hum Varaždin i A6 Kupjak Vrbovsko. Godinu kasnije je također otvoreno puno dionica. A1 tunel Mala Kapela Gornja Ploča, A1 Zadar 2 Pirovac, A1 Vrpolje Dugopolje, A7 Jurdani Jušići i A6 Bosiljevo 2 Vrbovsko, čime je ostvarena veza Zagreba i Rijeke autocestom, odnosno poluautocestom kroz Gorski Kotar. 2005. je puštena u promet dionica Pirovac-Šibenik-Vrpolje, čime je napokon ostvarena veza Zagreba i Splita autocestom. U promet su još puštene dionice Jurdani-Granični prijelaz Rupa na A7 te dionica Medaki-Umag na A9 kao poluautocesta. 2006. godine je puštena u promet dionica Županja-Lipovac-Granični prijelaz Bajakovo, čime je dovršena autocesta A3.
U promet je još puštena dionica Vodnjan-Pula, čime je dovršena A9 kao poluautocesta, te je otvorena za promet dionica A7 Orehovica-Sveti Kuzam. 2007. su u promet puštene ove dionice: Dugopolje-Šestanovac na A1, Đakovo-Srdanci na A5 i Krapina-Macelj, čime je izgrađena A2 do granice sa Slovenijom, ali dio je i dan danas poluautocesta. 2008. godine je u promet puštena dionica Šestanovac-Ravča na A1, dovršena je A4 izgradnjom posljednje dionice Goričan spoj s granicom Mađarske i dovršen je puni profil autoceste A6 kroz Gorski kotar. 2009. je dovršena dionica Osijek-Đakovo na autocesti A5, izgrađena je dionica Velika Gorica-Buševec na A11, dovršene su druge cijevi tunela Mala Kapela i Sveti Rok na A1, te je u punom profilu dovršena riječka obilaznica. Od 2010. gradnja se ponovno usporila. Te godine je u punom profilu puštena dionica A9 od Pule do Kanfanara. 2011. je puštena u promet dionica Ravča-Vrgorac na A1. Spomenimo da je te godine u punom profilu puštena A9 od Umaga do Kanfanara, izuzev mosta Mirna i vijedukta Limska Draga, te dionica Kanfanar-Rogovići na A8 također u punom profilu. 2013. godine za promet su otvorene dionice Vrgorac, čvor Ploče, Karamatići na A1, čvor Ploče, granica s BiH na autocesti A10, te dionica Sveti Kuzam-Križišće na A7. 2015. je otvorena dionica Srdanci čvor Svilaj na A5 i dvije dionice na A11, Jakuševec Velika Gorica i Buševec Lekenik. Između 2015. i 2020. godine nije bilo nikakvih novih otvaranja za promet na autocestama. 2020. godine je u punom profilu dovršena dionica Rogovići-Cerovlje na A8, te je dovršen most Svilaj na A5 na granici s BiH. 2021. je most Svilaj otvoren za promet, čime je otvorena i dionica A5 od čvora Svilaj do granice s BiH. Iste godine je u punom profilu dovršena dionica Cerovlje-Lupoglav na A8. 2022. godine u promet je puštena dionica A5 od Osijeka do Belog Manastira zajedno s mostom Drava, koji je izgrađen još 2016. godine. Više informacije o ovoj dionici možete vidjeti u mom prethodnom videu, link na njega je u opisu videa. Za kraj ostavljam trenutnu mrežu hrvatskih autocesta na karti. Do sljedećeg videa. Pozdrav!